Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju i dobrodošli na Recipeci ručak. Danas ću vam pokazati kako se radi mesna štruca sa jajima, još poznatija kao Štefani pečenje. Iako na prvu to izgleda možda komplicirano, jer stvarno ima tu dosta namirnica, ako budete slijedili korake koje ću vam dati, nema šanse da vam ne uspije. Za početak morate imati posudu u kojoj ćete to ispeći. Ja imam ovakvu posudu koja ima poklopac. Ako nemate takvu, apsolutno nema veze. Bitno je onda da imate bilo koji lim za pečenje i nekakav komad alufolije s kojom ćete pokriti štrucu dok se bude pekla. Ovo nam je prvi korak. Znači, u posudu u kojoj ćete peći moramo dobro nauljiti i zagrijati pečnicu. Znači, sjetite se upaliti pečnicu, neka se ona grije na nekakvih 220 stupnjeva za početak. Znači, mora biti jako vruće kako bi nam se ulje što brže zgrijalo. Ulje mora biti vrelo. Znači, stavimo ovo za početak u pečnicu koja se već zagrijala. Neka to tu stoji, neka se lijepo zagrijala. Bez poklopca, zato što će se bez poklopca puno brže ulje zagrijati. Ok, dokle se ta posuda u kojoj će se peći grije, mi idemo pripremiti smjesu za mesnu štrucu. Treba nam prije svega mljeveno meso, možete koristiti mljeveno meso svinjsko, miješano, juneće, znači odlučite sami. Meso mora biti dobro samljeveno, stavimo u njega jedno cijelo jaje, jaje će sve skupa dobro povezati i prvo ga ovako malo sa vilicom razmutimo. Jednostavno, zato bit će lakše umjestiti sve skupa. To. Stavimo začine. Ja imam mješavinu biljnog začina, vi možete staviti čistu sol, znači kako god želite. Imamo crvenu začinsku papriku. Ne koristim ljutu, zato što onda ipak bude malo prejako. Ako volite ljuto, slobodno stavite ljutu mljevenu papriku. Kiseli krastavčići. Dva mala kisela krastavčića, narezana na sitno. Zašto ovo? U nekakav originalni recept na mesne štruce vam ne idu ti kiseli krastavčići, ali puno je okusnije i bude onako nekako rahlija ta štruca kad se ispeče, tako da evo ja volim staviti krastavčiće, pa preporučujem to i vama. Ok, šta nam još treba? Treba nam kruh. Znači, poželjno je bilo da to bude neki stari kruh, ako imate kakvu žemljicu staru, bit će ok i ona. Ako nemate ništa od toga, imate samo tost kruh, možete iskoristiti i njega. Znači, zalijemo ga sa mlijekom. Mlijeko ne mora biti vruće, evo ja ovaj put imam baš onako hladno mlijeko, apsolutno nema veze. Neka to ovako malo odstoji da se omekša. Tako, tu sa strane. Da bi štruca bila još ukusnija, treba nam luk. E sad, puno je ukusnija mesna štruca ako luk ranije narežete na sitne kockice i popržite ga. A još je ukusnija ako tom luku dodate malo špeka, suhe slanine, pancete, onako sitno tanko narezane i to sve skupa popržite s lukom. Evo, upravo to sam ja napravila, napravila sam malo prije da se malo prohladi jer nije dobro baš staviti vrele sastojke u smjesu koju ćete mijesiti za ovu štrucu. Sve to lijepo stavimo unutra. Tako, treba nam malo krušnih mrvica, znači dodamo i to, sve skupa malo samo promiješamo. I ovo što sam zaboravila sam pešin. Imam ovdje zamrznuto pešinovo lišće, znači pešina. Sve je puno ukusnije kad se stavi pešin, a naravno ako imate svježi list pešina, svakako ga nasjeckajte i stavite u štrucu. Tako, šta ćemo još? Mi smo popaprili. Znači, vidite i sami da se ja ovdje poprilično onako izigram sa začinima. Znači, možete vi ovdje dodati, šta ja znam, čilija u prahu mrvljenog, možete dodati malo origana, ako hoćete taj nekakav mediteranski štih, znači, apsolutno sve je dozvoljeno. Ovo je neka moja bazična verzija i način na koji ja, ali baš uvijek radim mesnu štrucu. Bez obzira puni li je s jajima ili ne. Sam rekla da će biti s jajima. Sjetite se skuhati jaja. Znači, jaja, skuhati treba nam 4-5 jaja za ovu količinu koju ja radim, ohladiti i oguliti. Dobro. Ovaj kruh je fino odstajao i mi sada njega moramo ocijediti. Znači, grabite šakom, ocijedite. Tako. Ako ne ocijedite dobro, štruca će vam onda biti premekana. Vidjet ćete to i sami, tako da mora se ovo napraviti
I ovako malo prstima razdrobiti taj kruh. Ovo mi je u stvari recept za faširano meso, za faširane šnicle, kako god hoćete. Znači, obično u faširke ne stavljam baš kisele krastavčiće, ali može ići, zašto da ne. Tako da, evo, možete ovo iskoristiti ako vam se rede raditi štrucu, upravo za faširane šnicle. To je to, kruh nam je ovdje i vrijeme je da to sve skupa spojimo s rukama. I sada, naravno, opet rukom. To je jedina metoda s kojom ćete uspjeti lijepo spojiti sve ove sastojke, znači gnječenje rukom. I miješamo tako dugo dok to sve skupa ne postane pa onako jedna fina, žitka smjesa, apsolutno povezana i ravnomjerne onako narančaste boje. Narančasto će naravno biti od crvene začinske paprike. Ovu smjesu morate jako dobro izmiješati, znači ako ne budete izmiješali ovo dobro i dobro izgnječili, dogodit će vam se to da vam štruca pukne tijekom pečenja. Znači to je glavni razlog zašto se događa pucanje štruce prilikom pečenja. Znači ako vam se to dogodi, niste dobro izmiješali. Tako da morate si dati truda da ovo bude što bolje onako spojeno i da spriječite upravo takve nezgode prilikom pečenja. Ako primijetite tijekom miješanja da je ova smjesa onako malo premekana, slobodno možemo dodati još malo krušnih mrvica, ovako, znači otprilike još jedno 2-3 žlice i tada ćete puno lakše umjesiti ovu smjesu, neće vam se tako jako lijepiti za ruke i jedno s drugim dobit ćete puno bolji konačni rezultat. I evo ga, smjesa nam je spremna da je napunimo s jajima. Uzmite si ili veći komad alufolije ili komad papira za pečenje, znači jedno i drugo dolazi u obzir. Lagano pospemo tu površinu sa krušnim mrvicama. Malo si naudimo ruke, čisto da nam bude lakše raditi, da nam se ova smjesa ne ljepi tako za ruke. I sada je samo uzmemo i rasporedimo preko ovog papira za pečenje. Dlanovima ruku, sada opet utanjimo ovu površinu što više možemo. Znači, pritom naravno pazite da vam se ta smjesa ovako ne razdvaja na rubovima. Znači, meso je, u stvari mesna smjesa jako je podatna za raditi, znači sve se to može ovako lijepo popraviti. To je to. Dok radite ovo, budite samo sigurni da ste mesnu štrucu rastanjili na veličinu lima. Znači da vam se ne dogodi da sve skupa lijepo zarolate i napravite i na kraju to bude gotovo da vam nestane u taj lim u kojem ćete peći. Znači obratite samo pažnju na to. Evo ga. To je to. Sada je vrijeme da stavimo kuhana jaja. Znači uzimamo jaja i stavljamo ovako na sredinu. Znači, meni će evo za ovu štrucu trebati 5 jaja za ovu dužinu. Znači, ako radite manju količinu, trebat će vam 4 kuhana jaja. To je to i sada je moramo zamotati opet uz pomoć ove folije. Lagano, znači, podići. Ovako. I zarolati. Evo, čim smo mi to zarolali, meso se lijepo ovako uhvatilo s donje strane. Sada slobodno, znači ovako rukama, trebamo zatvoriti ove rubove, znači tu, tako da se ne vidi jaje sa strane, pa da se štruca isto tako ljepše ispeče. Slobodno malo popraviti rukama ako vidite da se negdje mesna smjesa lagano razdvojila. Znači ovako. I ona nam je sada spremna za pečnicu. A ja mislim da... Dok smo ovo radili, ulje se fino zagrijalo. Idemo na pečenje. Budite samo oprezni, ovo je jako vruće, da se ne opečete. I sada moramo staviti našu štrucu u sredinu posude. Znači opet pomoći će nam ova folija na kojoj smo je i složili. Jednostavno je izrolamo i to je to. Štruca nam je u posudi za pečenje. Maknemo papir. I evo ga, čujete sada kako cvrči. Upravo to smo htjeli postići s ovim zagrijavanjem ulja, da se meso, čim ga stavimo u posudu, da se zatvori. Znači vrelo ulje upravo to će napraviti i štruca će nam ostati fino sočna iznutra. Prelijemo sa vrelim uljem preko cijele površine
paziti naravno pritom da vam onaj spoj, kad smo je zarolili pa ono gdje se spojilo, da to bude na dnu, kako se naravno prilikom pečenja ne bi razdvojilo. Uzmemo poklopac, ako nemate poklopac, uzmite komad alufolije pa prekrijte sa alufolijom. Vraćamo na pečenje na 200 stupnjeva. Ukupno vrijeme pečenja ove mesne štruce je nekakvih sat vremena, od 50 do 60 minuta na tih 200 stupnjeva, ali nećemo sad ovo samo staviti u pečicu i ostaviti pa zaboraviti na nju, nego ćemo svakih 15-20 minuta otvoriti pečnicu, preliti štrucu sa tim umakom od pečenja, tako će biti puno, puno ukusnija. Nakon prvih 20 minuta pečenja idemo mi izvaditi našu štrucu da vidimo u kakvom je stanju. Opet budite oprezni, naravno da se ne opečete. Aha, lijepo crči. I sada ćemo u ovom trenutku odmah dodati, znači, 150 ml bijelog vina. I malo ćemo začiniti, znači mješavina začina ili sol, papar, kako želite. I sada ćemo malo to sve skupa ovako promiješati i sada to mješavinom zaliti štrucu. Kada smo je zalili, opet to sve skupa poklopimo i vratimo u pečnicu. Znači, temperatura je pečnice ista, 200 stupnjeva, na sljedećih 20 minuta. Onda opet izvadimo, malo samo prelijemo i pečemo dalje. I evo ga, naša mesna štruca je gotova. Znači, nakon sat vremena pečenja treba je lijepo izvaditi iz pečnice, ostaviti da se prohladi nekakvih 10 minuta da bismo je mogli ljepše narezati. Znači, ona mora malo ostajati. Još uvijek je topla i savršena za rezanje. Idemo vidjeti kako izgleda iznutra, može? Krećemo od ovog ruba. Evo ga. Znači, jaje. Štrucu režemo na šnitice otprilike centimetar debljine. Znači, lijepim pažljivim rezovima kako nam se jaje ne bi raspalo unutra. I evo ga, ispalo je savršeno, baš onako kako sam i htjela, kako sam vam rekla da će ispasti. Jaje se savršeno lijepo ispeklo unutra, ostalo je fino onako u sredini. I naša mesna štruca je spremna za posluživanje. Ono što ja najčešće poslužujem uz ovu mesnu štrucu je krumpir pire. Uz to naravno ide i zelena salatica nekakva, obavezno imamo i juhicu prije toga. Pa evo, svakako preporučam takav nekakav slijed i vama. Ono što je super kod ove mesne štruce sa jajima je to što je stvarno ispadne dosta od relativno male količine namirnica. I super je to što se ona može narezati, fino ovako naslajsati, zatvoriti u nekakve kutije s poklopcem i možete je ostaviti za sljedeći dan ili možda čak za 2-3 dana u sljedeća, ponijeti na posao kao užinu, klincima spakirati u sendvič kao nekakvu užinu, znači idealno za sve moguće prilike. To bi bilo to od mene. Ja se nadam, ljudi, da sam vas uvjerila da probate napraviti svoju mesnu štrucu sa jajima, ako to već niste napravili do sada. Ako ste radili nekako drugačije, probajte napraviti na ovaj moj način, čisto da procijenite kako vam je bolja. Budite s nama i neki sljedeći put, pretplatite se naravno na Reci Peci YouTube kanal ako to niste napravili do sada. I vidimo se, bok svima!